Dobar večer svima. Dobro nam došli na svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Rijeke, koja se svake godine u čast zaštitnika grada Rijeke, Svetoga Vida, održava u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca. Stoga, dozvolite mi da svim Riječankama i Riječanima čestitam blagdan Svetoga Vida i dan grada Rijeke, a svim gostima i uzvanicima zahvaljujem što s nama dijele ove svečane trenutke. Pa možda jedan aplauz onda za sve nas. U večerašnju svečanost uvela nas je nacionalna prvakinja i prvakinja opere Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, Kristina Kolar, izvevši hrvatsku himnu Lijepa naša domovino. A sada, na samome početku, pozvaću predsjednicu Gradskog vijeća grada Rijeke, gospođu Anu Trošelj, da nam se obrati. Kada je prije nepunu godinu dana konstituiran ovaj saziv Gradskog vijeća grada Rijeke mojim izborom za predsjednicu, rekla sam da mi se čini kako u vijeću doista imamo ljude kojima je stalo da nam svima u Rijeci bude bolje. Razlikujemo se dakako po svjetonazoru, temperamentu, idejama i projektima koji su nam najvažniji. Ipak, sa zadovoljstvom mogu reći da nam je od razlika svima važniji zajednički cilj, a to je dobrobit Rijeke, odnosno Riječanki i Riječana. Kroz ovu godinu dana pokazali smo stabilnost, iako u hrvatskom političkom prostoru vidimo i suprotne primjere. Rekla bih da je to upravo ono što Rijeku čini Rijekom. Puno različitosti, puno ideja, ali i spremnost na suradnju i kompromis. Zahvaljujem predsjednici Gradskog vijeća grada Rijeke, a sada pozivam riječkog gradonačelnika gospodina Marka Filipovića da nam se obrati. Izvolite. Mnogo se toga promijenilo u godini dana i u našem gradu. Početak mandata mojih zamjenika i mene obilježila je svakako borba za svako novo mjesto u gradskim vrtićima, koju smo nastavili ove godine. Prije dvije godine imali smo gotovo 350 neupisane djece, a ove godine bit će ih manje od 100. S novim kapacitetima koje već pripremamo. I naravno, nismo time zadovoljni. Gradit ćemo nove vrtiće i preurediti postojeće, sve dok taj broj ne bude nula. S druge strane, zadnjih nekoliko godina najaktualnija je svakako tema novi autobusni kolodvor u kompleksu Žabica, kojim želimo pokrenuti projekt koji je Riječanima već dugo trn u oku. Moram reći da to nije samo kolodvor, nego i velika garaža u centru grada s još mnogo potrebnih sadržaja u središtu grada. Vjerujem zato da će ga građani podržati. U ovih 365 dana smjestilo se i mnogo poteza kojima pokazujemo kako želimo razvijati Rijeku i mijenjati ovaj grad. Od smanjenja prireza, kojeg ćemo nastaviti do kraja mandata, do nove poduzetničke zone Bodulovo, od proširenja uspješne urbane aglomeracije Rijeka do nove zgrade gradske knjižnice, od građanskog do zdravstvenog odgoja i još kvalitetnijeg socijalnog programa. Već u prvoj godini mandata, kao Europski grad sporta, povećali smo ulaganja u sportske programe i nastavili uređivati sportske objekte, nogometno igralište, Belveder i Komenovo igralište, dvoranu 3. maj i nove gimnastičke prostore. Nisu mirovale niti zaista velike privatne i javne investicije. Cesta D403 bit će gotova za godinu dana. Riječka zaobilaznica dobit će nove čvorove na Kozali i čvor na Orehovici i čvor na Škurinju. Ubrzane su i pripreme za rekonstrukciju željezničke pruge kako bi Rijeka uz gradsku željeznicu mogla smanjiti prometne probleme. Nova bolnica za ženu i dijete bit će u funkciji do konca ove godine. Veliko je zajedničko ulaganje Lursen grupacije i našeg ACI-a u Novu Marinu u Porto Barošu, a Jadran Galenski laboratorij investira gotovo 400 milijuna kuna u proširenje proizvodnje. Maersk grupacija i partneri vodit će novi kontejnerski terminal na Zagrebačkoj obali. Ericsson Nikola Tesla otvorio je ured u Rijeci. Sve su to uspješne kompanije koje su prepoznali Rijeku kao grad u koji vrijedi uložiti. Nove investicije potaknut će svakako i ulazak Hrvatske u eurozonu te šengenski prostor, a siguran sam da će dodatni zamah razvoju turizma biti i druga cijev tunela kroz Učku koja će još bolje povezati Kvarner i Istru. Već sada nova ulaganja planiraju se i u turizmu, posebice na zapadnom dijelu Rijeke,
Pritom su turistički pokazatelji zaista odlični i mislim da to svi vidimo. Na Korzu, na Trsatu, na riječkim plažama i u hotelima. Vjerujem da će poticaj turizmu biti obnovljeni brod Galeb i dovršetak kvarta kulture u kompleksu tvornice Benčić. Svakako želim naglasiti da ćemo u svim ovim investicijama voditi brigu o javnom interesu. I ovo želim podcrtati. O interesu grada i građana. Grade se zato kilometri i kilometri novog vodovoda i kanalizacije i projekt novog biološkog pročišćivača otpadnih voda na Delti, što je jedan od najvećih EU projekata u Hrvatskoj. Obnavlja se toplovodna mreža, nabavljaju novi autobusi, a naravno nikako ne želim zanemariti i kritike. Svjesni smo da čistoću grada treba poboljšati, da nedostaju parkirna mjesta, da gradske prometnice treba obnoviti i naći bolja rješenja za prometne gužve. Svjesni smo da Rijeka treba više zelenih površina. Niti novi popis stanovništva nije pokazao tako dobre rezultate. Zato je, uz vrtiće i povećane naknade za novorođene Riječane, naš odgovor gradnja novih POS-ovih stanova na Martinkovcu, zatim na Krnjevu i novom gradskom središtu na Rujevici. Tražimo i nove modele, kako mladima omogućiti pristupačne stanove za najam, jer su cijene nekretnina postale nedostižne većini naših sugrađana. I radno mjesto iznimno je važno kada mladi odlučuju gdje žele živjeti. Naša podrška poduzetnicima već je povećana, a nastavit ćemo izdvajati još veća sredstva i u godinama pred nama. Generator razvoja novih radnih mjesta 21. stoljeća bit će i EU projekt Energane. To će biti novi riječki inkubator za kreativne tehnologije i IT industriju u Harteri. Uz vladu, ministarstva i privatne poduzetnike u mnogim projektima, pa tako i u Energani, partnera nam je i dinamično Riječko sveučilište, s kojim zajedno promišljamo razvoj našega grada. Vjerujem da će ovaj projekt potaknuti daljnja ulaganja u prostor Hartere, koji želimo oživjeti. Mnogo potencijala za razvoj svakako imaju zone rafinerije, torpeda i preluka. Naša pozornost bila je svakako usmjerena i prema našim sugrađanima kojima je potrebna pomoć zajednice. Unatoč nekim nepopularnim odlukama koje smo morali donijeti, socijalni program zadržao je visoku razinu zaštite građana u ovim epidemijskim okolnostima. Zahvaljujem najljepše gradonačelniku i odmah pozivam nadbiskupa Riječkoga i metropolita monsignora doktora Ivana Devčića da nam se također obrati prigodnim riječima. Svake je godine blagdan Svetoga Vida Riječanima i Riječankima poticaj za doličnu proslavu svoga gradskoga zaštitnika, a onima koji su vjernici posebno je poziv da se ugledaju primjer njegove vjere i da ustrajno mole njegov zagor za potrebe grada i njegovih stanovnika. Naši riječki preci do te su mjere cijenili i štovali tog mladoga ranokršćanskog mučenika da su cijeli srednjovjekovni grad u zapadnu obalu Riječine nazvali Rijeka Svetoga Vida ili Zemlja Svetoga Vida. Također mi danas u tom svijetu možemo naći poticaj za izgradnju bolje sutrašnjice našega grada. Naime, dok se spominjemo vidove mlade životne dobi, želio bih istaknuti da svi moramo biti trajno pozorni na potrebe mladih ljudi danas. Vlasti to mogu iskazati brigom za svima dostupne vrtiće, za osiguranje prava na obrazovanje i kulturu, ne samo imućnijima, nego i onima koji su u ekonomskim poteškoćama, kao i stvaranjem boljih uvjeta za život i studij naših učenika i studenata, a zatim je za njihovo zapošljavanje, što je preduvjet za njihov ostanak u domovini i za osnivanje obitelji. Spomenuta pluralnost u pučkoj pobožnosti može danas biti poticaj svim građanima, a posebno protagonistima društvenog i političkog života za stvaranje budućnosti integrirajući svekolike razlike. Spomenuo sam različite izraze kulture koja se nadahnjivala Biblijom u školstvu i u arhitekturi, pa neka mi bude dopušteno ukazati na važnost takve kulture za budućnost Rijeke. Ta kultura treba biti i u budućnosti kultura međusobnog prihvaćanja i solidarnosti s najpotrebitijima i najugroženijim sugrađanima, kako s onima najmlađima, tako i s onima u zreloj i staračkoj dobi. S tim mislima i razmišljanjima čestitam svima Dan grada.
Večeras je s nama kao izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića i ministar mora, prometa i infrastrukture, gospodin Oleg Butković, kojemu ću eto prepustiti pozornicu. Izvolite. Hvala lijepo, poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, poštovani gradonačelniče grada Rijeke, gospodine Filipoviću, poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovani župane, poštovane vijećnice i vijećnici, drage Riječanke i Riječani, predstavnici medija, dragi gosti, sve vas od srca pozdravljam. Veselim se zaista svakom projektu ovdje u gradu Rijeci, u Primorsko-goranskoj županiji i slušajući gradonačelnika možemo zaključiti da je Rijeka bitno drugačija, bitno bolja, da Rijeka napreduje, da je Rijeka na putu razvoja i na putu, pravom putu da tako kažem, da postane ono što treba biti, a to je najjača luka sjevernog Jadrana, gospodarsko središte, prometno središte i u tom smislu i jesu svi ovi projekti koji se provode danas na području grada Rijeke, ali i šire. I to moram reći, rezultat je to rada i Vlade Republike Hrvatske, koja definitivno u suradnji sa gradom Rijekom, sa Primorsko-goranskom županijom, i to jest bio zapravo moto Vlade Andreja Plenkovića, da u suradnji i otvorenom dijalogu sa svim gradovima i općinama i županijama na čitavom području Hrvatske pokrenemo mnoge projekte i realiziramo te projekte. Danas ovdje u Rijeci, vidjeli smo ovdje i na prikazu, se provode mnogi projekti upravo na lučkom području koje smo pokrenuli. Tu moram posebno istaknuti gradonačelnika Filipovića, ali i prijašnjeg gradonačelnika Obersnela koji je ovdje sa nama, vidio sam ga malo prije, jer smo prije više od šest godina zajednički sjeli i naravno zaključili da bez obzira na političke opcije, bez obzira na izbore koji su završeni, a tako treba biti, moramo zajedničkim snagama ulagati i podržavati projekte ovdje na području grada Rijeke. Rezultat toga je i ostvareni projekti na lučkom području i Zagrebačka obala i naravno činjenica da s tom koncesijom Riječka luka dobiva teret koji je potreban negdje 24. najkasnije 25. od milijun TIU-a, što je više nego luka Koper i tome težimo. I naravno realizacija ceste D403 koja će biti u funkciji najviše Zagrebačke obale, ali i tog prometnog zapadnog dijela grada Rijeke, i s tom cestom, a prethodnom cestom D403 i sa ovim spojem koji spaja centar grada kroz lučko područje, mi ćemo s tim prstenom zapravo riješiti kompletno prometno grad Rijeku i rijetko koji grad na Mediteranu, vjerujte mi, dosta sam toga obišao, rijetko koji grad ima riješenu prometnu infrastrukturu kao što će to imati grad Rijeka. Upravo na ovim daskama koje život znače odigrane su mnoge uspješne predstave i otplesane baletne koreografije koje su prepoznate zaista diljem svijeta. Stoga je vrijeme da na nekoliko trenutaka pozornicu vratimo upravo njima. Pogledajmo isječak iz baleta Allegro u izvedbi baletnog ansambla Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca. Thank you.
To je ta naša riječka, ovoga puta baletna energija. A nekako smo sigurni da smo tom riječkom energijom privukli i našeg idućeg posebnog gosta. Iznimna nam je čast i zadovoljstvo što je ovdje s nama večeras i predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović, kojeg također molim za prigodnu riječ. Predsjedniče, izvolite, mikrofon je vaš. Rijeka i svaki drugi hrvatski grad treba pokušati iskoristiti svaki božji euro koji se pojavljuje, koji se naslučuje u europskim fondovima i tek onda možemo, i tek onda, kada podvučemo crtu ispod toga, reći koliko smo stvarno bili uspješni. Jer Europska unija je zajednica koju su osnovale najbogatije, najmoćnije i najdominantnije države. One su to uglavnom i danas. I taj sustav nije zamišljen na način da niko nikoga ozbiljnije prestiže ili dosiže, nego da poredak stvari ostane onakvim kakav je bio zadnjih 100 ili 150 godina u Europi. Je li to neki zloguki, proročki zov ili poruka? Mislim da nije. Mislim da je to stvarnost. I mislim da u politici i u društvenim poslovima stvari treba gledati koliko je god to moguće realno. A nažalost u politici to najčešće nije moguće. I sam osjećam da nije moguće, jer emocija je barem 50% politike. Vama želim, za kraj, da budete dobra, poštena vlast koja jako vodi računa o javnim nabavama, jer svaka namještena javna nabava, svaka sumnjiva javna nabava o kojoj se piše ili govori u javnosti, koja završi istragom, podriva i uništava i onako jadno raspoloženje i povjerenje građana u poštenje i kompetentnost vlasti. To vrijedi za sve. Da budete nemilosrdni, da budete gusari na neki način u izvlačenju tih europskih novaca, da svu mentalnu pa i drugu energiju usmjerite na to, da završite ove projekte koje ste počeli u Rijeci, koji su veliki, u kojima usput bude rečeno da nema Butkovića i njegovog ministarstva koje solidno radi svoj posao i za kojega trenutno stoje neki od najvećih projekata, ova cijela slika bi izgledala još lošije. Dakle, naprosto kao država nismo dovoljno dobri, nismo dovoljno ambiciozni, nismo dovoljno agresivni. Ovo nisu lijepe riječi za reći, nismo dovoljno sebični u nekim stvarima, puštamo da stvari idu tek tako. S obzirom da ovaj grad uvijek bio avangarda, moj mandat je započeo, ovaj predsjednički mandat, tako da sam 2 dana nakon prisege došao u Rijeku na otvorenje Rijeka kao grada kulture. Kako je završio, znate, 3 dana kasnije je bio prvi slučaj korone u Hrvatskoj, sve otišlo u nekom neželjenom pravcu. Vama želim da vam to ne bude nimalo simbolički moment, da se grad razvija, da bude uspješan, ambiciozan, lijep, čist, uredan, naprosto da bude jedno poželjno mjesto za život, jedno od najboljih mjesta za život u Hrvatskoj i u ovom dijelu Europe. Ja sam uvjeren da to možete i ja sam u tom smislu uvijek bio ponosan, pa i malo zavidan Rijeci. Živjeli, sve dobro i sretan vam praznik Svetog Vida. Hvala najljepša i predsjedniku na govoru. Kao što to i naša tradicija nalaže, na svečanoj sjednici Gradskog vijeća grada Rijeke uoči blagdana Svetoga Vida, to znate, dodjeljuju se priznanja i nagrade zaslužnim građankama i građanima ovoga grada. Stoga pozivam predsjednicu Gradskog vijeća grada Rijeke, gospođu Anu Trošelj, i gradonačelnika grada Rijeke, gospodina Marka Filipovića, da dođu na pozornicu. Ja vam sad prepuštam ovaj središnji dio, kako bi na građanima uručili priznanja i nagrade. Započinjemo dakle sa svečanom dodjelom nagrada. Dobitnici godišnje nagrade grada Rijeke u 2022. godini su gospodin Vinicije Lupis za izniman znanstveni doprinos proučavanju povijesti i jačanju kulturnih veza Rijeke i Dubrovnika. Gospodine Lupić, zamolit ću vas da evo, zauzmete drugi kraj ovog našeg crvenog tepiha. Jako ste mi važni, vi čuvate red skupa sa mnom. Dobitnik godišnje nagrade grada Rijeke u 2022. godini je i Edi Jurković za doprinos u istraživanju novije povijesti grada Rijeke. Čestitke. Aplauz.
Godišnju nagradu grada Rijeke dobiva i gospođa Martina Pavletić za značajan napredak i dostignuća na području hitne medicine i u borbi protiv COVID-19 pandemije. Nagradu će preuzeti dr. Mate Lerga, specijalist hitne medicine. Čestitke. Godišnju nagradu grada Rijeke dobiva i Vitomir Maričić, promicatelj sporta, višestruki svjetski prvak i višestruki svjetski rekorder. Čestitke i gospodinu Maričiću. Još jednom, dakle, čestitke dobitnicima godišnjih nagrada i priznanja grada Rijeke. Zamolit ću vas da ostanete na pozornici dok mi zaplješćemo onima koji su dobili zlatnu plaketu Grb grada Rijeke. A ona ove godine odlazi u ruke sljedećih laureata. Gospođe Aleksandre Matić za dugogodišnji doprinos u glazbenoj pedagogiji i promicanju glazbene umjetnosti. Čestitke još jednom. Zlatna plaketa Grb grada Rijeke ide i Veslačkom klubu Jadran za izniman doprinos razvoju i promicanju sporta tijekom 100 godina postojanja. U ime Veslačkog kluba Jadran nagradu će preuzeti gospodin Livio Smilović kao najstariji član Jadrana, a igrom slučaja gospodinu je danas i rođendan. Smijem reći koliko godina slavite? Ne smijem reći, a molim vas da kažem. Sjajno izgledate, pa bi voljela otkriti tu tajnu. 84. Čestitke još jednom. Zlatna plaketa Grb grada Rijeke ide i Kulturno-umjetničkom društvu Zametski koren za 100 godina uspješnog djelovanja na promicanju i unapređivanju kulturno-umjetničkog amaterizma. Nagradu će preuzeti predsjednik društva gospodin Damir Čiković. Čestitke. Zlatna plaketa Grb grada Rijeke ide i u ruke Anije Škrobonja za dugogodišnje humanitarno djelovanje, doprinos kulturi i edukaciju građana treće životne dobi. Čestitke još jednom gospođi Škrobonja, kao i svim dobitnicima zlatne plakete Grb grada Rijeke, može i pljesak. Za dodjelu je preostala još samo jedna nagrada i to ona za životno djelo koju ove godine dobiva akademik Elso Kuljanić, profesor emeritus za izniman doprinos znanosti, visokom obrazovanju, proizvodnom strojarstvu i razvoju sveučilišta u Rijeci. Nagradu će preuzeti profesor dr. Duško Pavletić, dekan Tehničkog fakulteta. Još jednom čestitke svima. Sada ću zamoliti gospodina Pavletića da nam se u ime laureata nagrade za životno djelo akademika Elsa Kuljanića i obrati s nekoliko riječi. Izvolite. Dopustite mi da se u ime dobitnika nagrade još jednom zahvalim i gradu Rijeci u uvjerenju da ćemo i dalje svesrdno doprinositi našem posebnom gradu. Hvala. Elzo Kuljanić.
Ovo je poseban dan za sve nagrađene i ovo je poseban trenutak kada ste evo svi zajedno na ovoj pozornici. Pozivam vas da još jednom velikim pljeskom izrazimo zahvalnost za njihov doprinos našemu gradu i za trag koji su u njemu ostavili svojim trudom, zalaganjem, kreativnošću i znanjem. Može. Danas ćemo poslušati Milu Zdjelar i Mašu Stevanović uz umjetničku pratnju mentorice Nataše Veljak na violini i Valtera Veljka na kontrabasu, koje će izvesti skladbe Blistaj Blistaj, Zvijezdo Mala i Bratec Martin. Molim vas, jedan veliki pljesak za male izvođačice koje tek iskušavaju čari ovako velike pozornice. Na njima ostaje budućnost nas i našega grada. Hvala im još jednom. Dio večerašnjeg programa su i isječci iz bogatoga repertoara Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca. Stoga im ovom prilikom iskreno zahvaljujemo. Vrijeme je da krenemo na jedno nevjerojatno putovanje, kažu putovanje bez trenutka predaha, i to kroz isječak iz baleta Odiseja, čiju koreografiju i koncept potpisuju Walter Matejini i Ina Brooks. Na scenu će upravo stići
Današnji dobitnici nagrade grada Rijeke, kulturno-umjetničko društvo Zametski koren, koje djeluje već punih 100 godina. Iskreno im još jednom čestitamo na ovako velikom jubileju. Tradicionalnom riječkom himnom Najdraža Rijeko te pjesmom o zametu, koju će uz pratnju tamburaškog orkestra Kuda Zametski koren pod vodstvom Emila Mancea izvesti solistice Vedrana Kutnjak Solomun i Antonija Babić, zaključit ćemo današnju svečanost. Još jednom čestitamo našim ovogodišnjim laureatima, a svim gostima i uzvanicima, to jest vama, zahvaljujemo na dolasku.